Mi trenutno na tržištu imamo jedan presedan da je cijena starogradnje približna cijeni novogradnje. Je li to logično? Nije, a često i skuplja od novogradnje. Prodavatelji znaju pomiješati malo lonci poklopce, pa stan za kompletnu adaptaciju postave kao da je adaptiran i zna im proći baš zato što nema stanova u ponudi. Imamo recimo nekad nekretnine koje ne stignu čekati na drugi put jer idu ko kokice. Gdje u Zagrebu ima dobre novogradnje trenutno? Blato, Botine, Sveta Klara. Za sada se najviše gradi u njima. Kako se razlikuje stan od 60 kvadrata, dvosobni stan, u novogradnji i u starogradnji? Uvijek je to broj soba spavaćih. Recimo danas u 60 kvadrata ako imate dvosoban stan, odnosno jednu spavaću sobu plus dnevni boravak, to je velika mana. Po mom mišljenju, recimo zgrade stare nekoliko godina su najbolja opcija za kupiti jer nakon 2-3 godine zgrada pokaže sve mane. Svaka je nekretnina i svaki kupac specifičan. Koliko ti puta dnevno zazvoni telefon? Baš prošli petak sam brojio 94 poziva su bila negdje do 13 sati. Najveće zadovoljstvo mi je što sam sebi srušio onaj predrasud da agent otvara vrata. Znači i ti si imao tu predrasudu? Da je ovaj posao sve samo ne otvaranje vrata. Jesi li nekad imao neki suludi zahtjev od klijente? Možda bi nam trebao jedan podcast samo za zahtjeve. Imao sam jednu klijenticu koja je zvala za jedan stan i ponudila je 20.000 eura i prsten s dijamantom, sličan od princeze Dijane. A šta je rekao vlasnik? Pa nasmijao se, jer da sam išao sa ozbiljnim pristupom, možda bi mi otkazao suradnju. Filip Čulibrk je operativni direktor agencije Starling. Posao s nekretninama je nepredvidiv i dinamičan, kaže Filip. To je i prednost i mana karijere agenta za koju se odlučio 2018. Još uvijek je ponosan na svoju odluku da napusti menadžerski posao u korporaciji i sa vlasnikom Starlinga Lukom Pricom započne jednu novu poduzetničku priču. Kao mentor svakom agentu prenosi da na tržištu postoje dobri prodavači i dobri agenti. Dobar agent prilagođava se klijentu, pedantan je, poznaje procese pa i administraciju. I najsloženije stvari klijentu treba znati objasniti jednostavno, u čemu je Filip majstor pa često daje i izjave za TV i komentira sve što se događa na tržištu nekretnina u Hrvatskoj. Pozdrav svima i dobrodošli u Stanarica podcast, prvi i zasad jedini podcast o nekretninama u regiji. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se odmah na naš kanal jer svakih 15 dana objavljujemo novu epizodu s gostima čija vam iskustva mogu pomoći da se bolje snađete na tržištu nekretnina. Ako nas već pratite, hvala vam što ste dio naše zajednice. Za još više korisnih informacija posjetite naš portal Stanarica.hr gdje vas čekaju vijesti, vodiči i trendovi iz svijeta nekretnina. Danas govorimo o jednom važnom izboru prije kupnje nekretnine. Novogradnja ili starogradnja? Što se više isplati? Kakve su cijene? Gdje je bolja kvaliteta? S obzirom da su mnogi pri odluci ograničeni cijenom kvadrata, nije loše i financijski se zbrojiti i provjeriti koje su sve opcije na stolu. Ako kupujete nekretninu kreditom, u snalaženju bi vam od koristi mogla biti usluga Progrupe. Oni su kreditni specijalisti kod kojih možete provjeriti svoju kreditnu sposobnost, dobiti uvid u ponude gotovo svih banaka, prikupiti i poslati potrebnu dokumentaciju. Pratit će vas od starta do isplate kredita i to besplatno jer se naplaćuju od strane banaka. Možete ih posjetiti u centru Zagreba u Vlaškoj 69 ili ispuniti online upitnik, link je ispod ovog videa. Što se više kupuje, novogradnja ili starogradnja? Koliko su se cijene novih i starih kvadrata približile i što je bolje odabrati? Razgovaram sa svojim današnjim gostom. Bog Filipe, dobro mi došao. Ivana, hvala ti na pozivu. Od kad smo se zadnji put vidjeli, ti si postao operativni direktor u Starlingu. Što ti se promijenilo od tada u životu? Poslovno? Koliko ti puta dnevno zazvoni telefon? Dosta teško pitanje. Pa zanimljivo je da sam baš prošli petak sam brojio do 94 poziva su bila negdje do 13 sati, ali nije imalo veze sa preuzimanjem funkcije operativnog direktora, već tako se poklopio taj dan. Nekad je više, nekad je manje. Koliko je onih pravih poziva, a koliko je onih
prijatelja, poznanika koji te zovu pa kažu ajde Filipe, samo mi na brzinu procijeni je li ovo realna cijena, je li ok ovaj stan, koliko ima takvih pitanja? Jako puno. To su sve većinom klijenti koji nisu donijeli odluku jesu li spremni prodati, nego čisto bi htjeli čuti od mene ono što žele, a zapravo da možeš dobiti toliko, stavi to u pogon, ostvarit ćemo tu cijenu i onda kažu prespavat ćemo, javit ćemo se, odlučit ćemo kao naknadno hoćemo li prodavati ili ne. Ali nas je samo zanimalo. Zapravo to samo je dugogodišnji rad agenta da bi samo odgovorio koliko nešto vrijedi. Svaki kupac ima drugčije želje i potrebe, ali nekako mi se čini da većini je ipak cijena neki ograničavajući faktor i mnogima je to jedna velika, najveća transakcija u životu, puno je tu novca. Koliko je u stvari bitna cijena kvadrata? Je li cijena kvadrata presudna? Ja volim staviti možda za usporedbu recimo cijena po kvadratu i ukupna cijena. Često se kupci ograniče sa cijenom po kvadratu i kažu primjerice ja neću platiti nešto više od 3.500 eura po kvadratu. Moje pitanje je uvijek zašto? Zašto recimo stan od 45 kvadrata nećeš platiti 3.700, a ukupni budžet će ti biti manji od onoga od 53 kvadrata i apsolutno zadovoljava sve tvoje potrebe. I onda u biti kad malo pričaš sa ljudima i objasniš im da ne trebaju biti, što se kaže, zadrti po pitanju cijene po kvadratu, zapravo skuže da je bitno zadovoljiti njihove potrebe unutar određenog budžeta. Znači, budžet je ograničavajući, ne cijena po kvadratu. Kako onda procijeniti? Kako im ti pomogneš da oni u stvari vide koje su im mogućnosti, a koje potrebe? Možemo reći traže li stan u novogradnji ili starogradnji. Ako je starogradnja, što je starogradnja? Je li to stara zgrada 20, 30, 50 ili 100 godina, primjerice stanovi u centru? U kojem stupnju recimo renoviranja pričamo? Je li apsolutna renovacija ili djelomična renovacija itd. I onda zapravo kad eliminiramo određene stvari koje oni ne bi htjeli, pa bi htjeli prebaciti više na ono drugo, onda postavljamo zapravo prave parametre za potražnju nekretnine. Mi trenutno na tržištu imamo jedan presedan da je cijena starogradnje približna cijeni novogradnje. Je li to logično? Nije, a često i skuplja od novogradnje. Recimo u nestašici dobrih stanova, malih stanova na atraktivnim lokacijama, kupcima često znaju pobjeći stanovi čim izađu na tržište. Ne reagiraju promptno, odnosno odmah. I kad dođe stan, uvijek se uzima u obzir neki manji, recimo dvosobni stan, koji je kompletno renoviran prije godinu, 2 ili 3. Zbog tog nedostatka ponude na tržištu, kupci znaju i platiti višu cijenu po kvadratu odnosu na novogradnju, recimo u ulici pokraj gdje se gradi zgrada. Znači kad nema dovoljno novogradnje, onda starogradnja može postizati više cijene. Jesam li to dobro zaključila? Ona je kompenzacija za novogradnju, ali pod uvjetom da je kompletno adaptiran stan, pogotovo ako se prodaje kompletno namješten, gdje namještaj i uređenje odgovara potrebama kupca. Koliko tu lokacija igra ulogu? Uvijek igra. Uvijek igra što smo bliže centru i novogradnji ili novijoj gradnji ili renoviranoj starogradnji, to su i cijene kvadrata skuplja. Gdje u Zagrebu ima dobre novogradnje trenutno? Što znači dobra novogradnja? Pa nekako mi se čini da je svaka novogradnja dobra jer je nedostaje, ali evo, čisto koje su to lokacije na kojima se sad može dobiti za neku pristupačniju cijenu kvadrat novogradnje? Ako uzmemo u obzir da su recimo Trešnjevka i Maksimir među najpoželjnijim kvartovima, možemo reći i Središće, tu se cijena novogradnje kreće od recimo Trešnjevka 4.000 pa na više, Maksimir je oko stadiona 5.000 eura pa na više. To su često cijene koje nisu priuštive građanima. Onda oni gledaju možda rubnije dijelove, šire dijelove i naravno, ovisno o svojim potrebama, odabiru najbolju lokaciju za njih. Primjerice, Blato, Botine, Sveta Klara, to su trenutno kvartovi koji za sada se najviše gradi u njima. Obiteljska atmosfera jer pružaju
mogućnost vrta da imaju 2 parkirna mjesta, dakle nisu toliko napučeni. A infrastruktura? Ajmo uzeti Svetu Klaru da ne prati toliko izgradnju, infrastruktura ne prati toliko izgradnju novogradnje u tom kvartu. Međutim, evo, dobra vijest je da se tamo otvara najveći vrtić u gradu Zagrebu, jer po mom mišljenju događa se upravo ono što se događalo sa Laništem prije nekih 15-20 godina. Kad si nekome rekao da kupuješ tamo stan, rekli su, ne, pa to nije Zagreb. Danas je Lanište jedan od najpoželjnijih kvartova i cijene starijih stanova, odnosno polovnih stanova, recimo u zgradama starim 20 godina, dosežu 4.000 eura po kvadratu. U Laništu? Da. A kakve su cijene u ovim novim poželjnim kvartovima? Moje mišljenje je da recimo novogradnje u Središću recimo nema. Odnosno ima jedan projekt koji je prodan i tamo doslovno koju god da stavite cijenu će otići. Isto je tako sa novijom gradnjom. Pričamo 4,5, 5, čak i preko 5.000 eura po kvadratu. Središće sa starijom gradnjom, recimo Brune Bušića koja je najpoželjnija tamo ulica, moramo uzeti u obzir stan za kompletnu renovaciju, stan renoviran. Često tu prodavatelji znaju pomiješati malo lonci poklopce, pa stan za kompletnu adaptaciju postave kao da je adaptiran i zna im proći baš zato što nema stanova u ponudi. A Blato, Klara, ovi novi kvartovi, kakve su tamo cijene? Jesu li tamo cijene malo priuštivije? Jesu. Tamo su po mom mišljenju 2.600 do 3.000 eura se kreću otprilike cijene novogradnji i novih gradnji isto u tom nekom radijusu, ovisno naravno o položaju stana, veličini i što sve se nudi uz njega. I ima li stanova ili se i tamo rasproda sve čim se temelji naprave? Pa rasproda se, ne bih rekao da čim se temelji naprave, ali po meni 80% stanova se proda dok se zatvori konstrukcija zgrada. Onda ostanu manje prodavljivi stanovi u ponudi koji se uvijek prodaju kad je zgrada gotova, kad se fizički može ući u njih da je kupac osjeti. A šta je to dobra novogradnja? Evo i sam si počeo o tome. Je li samo fora u tom novo je novo ili ima još nešto? Teško je zapravo odgovoriti na dobru novogradnju jer možemo uzeti nekoliko aspekata tu. Je li dobra novogradnja, znači dobra konstrukcija, dobra kvaliteta gradnje, je li to dobar investitor koji je već dugi niz godina na tržištu. Je li dobra novogradnja nešto što je sigurno za kupiti, postoje li neke garancije od strane investitora prema kupcu da on kupuje dobru i sigurnu novogradnju. Je li dobra novogradnja ona koja pokaže svoje mane nakon 2-3 godine ili ne pokaže? Tako da diskutabilno je što je dobra novogradnja. Trebamo možda ući u konkretan primjer. Da ti evo sad biraš stan ovog trenutka, što bi ti birao, starogradnju ili novogradnju? A kod mene je zapravo specifična situacija jer ja sam u izrazitoj staroj gradnji u centru gdje sam prodao stan i uzeo sam baš stan u novogradnji. Znači znaš jedan i drugi primjer. Upravo to hoću reći. Sve ima svoje prednosti i mane. Međutim, kako se stvari u životu mijenjaju, odnosno navike, tako i ti mijenjaš potrebe. Meni je u početku bilo bitno samo da sam što bliže centru, da imam što ugodniji stan, da ne moram adaptirati. Sada me zadovoljava i lift i spremište, i jedan i drugi parking, možda i vrt, a toga sam svjestan da nema u centru i da moram otići negdje dalje, potražiti. A kad pričamo o starogradnji, je li ona baš uvijek jeftinija? Primjerice, ako uzmemo u obzir da stan treba adaptirati, da treba čekati majstore, da treba izabrati sve materijale koje ćeš ugraditi u stan. Je li to uvijek bolja opcija, jeftinija? Zavisi kako ljudi gledaju na to, jer možemo uzeti primjer novogradnje koja košta 3.700 eura po kvadratu i dođe kupac i kaže meni se to ne isplati, ja sam našao stan u 2 ulice dalje koji košta 2.800 po kvadratu, ja ću to renovirati, imat ću bolji stan nego ovo. Ok, međutim, je li kupac upućen, je li se raspitao koliko zapravo ta renovacija košta? Jer po nekim prosječnim cijenama
Oko 1000 eura je kompletna adaptacija po kvadratu. Možemo reći zapravo da je to u Novom Zagrebu primjer. Ako odemo u centar, to doseže 1200-300 jer kao prvo otežano je pristupiti zgradi, moraju se zakupiti parkirna mjesta, izazovi sa konzervatorima itd. itd. Tako da taj stan koji košta 2800 da ga kupiš, pa platiš 3% porez na promet nekretnina, pa ga renoviraš, ti može ispasti oko 4, a sa 3700 ušao si u novo, nisi platio 3% jer je možda investitor u PDV-u, dobio si garanciju na zajedničke dijelove 10 godina, odnosno na obrtničke radove 2 godine i onda se podvlači paralela što je isplativije. Kako uopće procijeniti isplati li se kupiti starogradnju? Mi nemamo kao Amerikanci inspekciju nekretnine. Da, ovdje je zanimljivo zapravo da u starogradnju kad uđeš možeš potencijalno vidjeti, raspitati se o toj zgradi, možda kod nekih susjeda, proguglati. Pozvati građevinara? Ili... Između ostalog jer je opipljiva stvar, dakle može se možda napraviti neki rezime je li ovo dobra nekretnina. Međutim, nije uvijek pravilo da je novogradnja sigurna stvar koju čovjek kupuje. Dakle, imamo primjere gdje su i renomirani investitori u Zagrebu, se dogodi da možda procuri nešto po vertikali, ok, to se sanira. Međutim, čovjek kad kupuje novogradnju misli da nema dječjih bolesti ili da ne može biti mane u zgradi. Može itekako i nekad starogradnja je bolja opcija nego novogradnja. Jer već vidiš, ima neku povijest koju možeš proučiti. Tako je. Po mom mišljenju, recimo, zgrade stare nekoliko godina su najbolja opcija za kupiti jer ulaze u ove garancije. Nakon 2-3 godine zgrada pokaže sve mane i kao što smo rekli i sa starogradnjom, tako i sa tom novijom gradnjom par godina možeš dovući građevinara da ti pogleda cijelu zgradu, stan i kaže gle, ovo ti je ok, kupi to. Koje su najveće greške koje kupci rade kad biraju nekretninu? To prodavatelji recimo rade da bi sakrili neke nedostatke. Imaš li neki savjet i možeš li ih ti kao agent već vidjeti onako iz daleka? To se može možda osjetiti, recimo ako se radi o potkrovnom stanu ili suterenskom stanu, već znamo gdje bi mogle biti zamke i sa kojim problemom, primjerice sa vlagom. Otvoreno pitamo vlasnike je li bilo problema s time, je li sakrio, bilo bi dobro da uputimo kupca u to, jer kupac koji je upućen u to dođe pogledati nekretninu i izađe sa ponudom koja je prihvatljiva vlasniku, velike su šanse da se dogodi kupoprodaja. S druge strane, možemo uvijek gledati da prodavatelji znaju reći ma imam ti sve papire, možeš na kredit, nema problema, planiramo uvesti lift u zgradu. Dakle, to su neke stvari koje je rekla kazala, nisu provjerene i onda kad kupac zagrize i uđe u proces kupoprodaje, skuži da je to bilo na temelju riječi, a onda je možda i kasno. A što treba gledati? Koje su neke stvari, neke točke na koje treba obratiti pozornost? Prvo, vanjski izgled zgrade. Je li postavljena fasada, odnosno stiropor fasada, postoji li izolacija? Ako je, to nam je dobar znak. Kad se uđe unutra u haustor od zgrade, je li održavano, postoje li recimo zajednički prostori gdje se odlažu kolica, bicikli ili nešto treće. Dakle, to su nam uvijek prvi znaci da su međuvlasnički odnosi super i da svi žele za boljitet zgrade sudjelovati u procesu. Onda kada uđemo u stan, naravno, moramo i vjerovati vlasniku je li nešto renovirano, jesu li promijenjene instalacije, ako jesu, koje. Možda ne bi bilo loše uvijek doći sa nekom stručnom osobom ako je stan renoviran, da nam pregleda taj stan, jer postoje kupnje gdje je mačak u vreći, gdje ljudi se ne kuže u proces adaptacije, misle da su kupili super stan i onda nakon par mjeseci se pokaže da je to bilo, što se kaže, isfušareno i samo zamaskirano za prodaju. Je li dobro doći više puta? Pa, apsolutno. Imamo, recimo, nekad nekretnine koje ne stignu čekati na drugi put, jer idu ko kokice. Međutim, one većih vrijednosti, gdje nije tolika, ajmo reći, navala, poželjno je doći prvi put,
prespavati. Ako te vuče da pogledaš ti tvoji najbliži, dođite još jednom. Pa i taj drugi put povedite ako treba i majstora i otklonite sve neke stvari koje vas muče vezano za tu nekretninu. Hoće li zapravo se ići u smjeru kupoprodaje ili će se prekrižiti i tražiti dalje. Možeš li ti procijeniti već koliko je neko zagrijan za nekretninu? Mogu, često, ali ovaj posao mi je dokaz da zapravo koliko god mislio da imam iskustva, opet se razočaram jer netko ko je šutio možda na prezentaciji nije ništa rekao, mislim si, nema ništa od ove kupoprodaje, čovjek nazove i kaže meni se ovo sviđa, ja bi ovo kupio i obratno. Ljudi znaju jako hvaliti nekretninu, čak i pred vlasnicima, imaš visoka očekivanja nakon toga i onda ti se nikad više ne žele javiti. Da, što bude čudno, nije čest slučaj, ali ga bude. Kako se razlikuje stan od 60 kvadrata, dvosobni stan, u novogradnji i u starogradnji, odnosno koliko su investitori i građevinari ranije drukčije gradili nego danas? Po čemu se razlikuju? Uvijek je to broj soba spavaćih. Recimo danas u 60 kvadrata ako imate dvosoban stan, odnosno jednu spavaću sobu plus dnevni boravak, to je velika mana. Dok se prije recimo 70-ih, 80-ih godina se gradilo da 60 kvadrata je standardna neka kvadratura, gdje imaš dnevni boravak, gdje imaš kuhinju, možda čak i blagovaonicu odvojenu ili blagovaonicu sa kuhinjom i onda prostranu spavaću sobu koja je između 13 i 15 kvadrata. Danas su spavaće sobe 9,5, 11,5 na kvadraturama od 60 kvadrata. Apsolutno, kad kupac gleda starogradnju, 60 kvadrata, je li kuhinja odvojena, ok, dobro, mogu li preseliti instalaciju dnevni boravak da od kuhinje napravim spavaću sobu. I zapravo se prati u starijoj gradnji renovacije trend novogradnje. I tko se za što odlučuje? Ko su kupci novogradnje, tko su kupci starogradnje? A nema pravila, stvarno nema pravila. Recimo, često kad ljudi u starijih godina znaju doći i angažirati nas da im potražimo stan, misliš ok, lift, parking, novija gradnja ili novogradnja, međutim kažu pa ne, nama nije problem, mi možemo i u centar do 3. kata bez lifta, mi smo cijeli život u kondiciji. Onda se začudiš i baš u tom trenutku nemaš u ponudi ni jedan stan koji bi ih zadovoljio, a sanjaš o takvom kupcu. I obratno opet može biti, gdje zapravo mlađi ljudi koji recimo još nemaju ni djecu, planiraju se vjenčati itd. Traže isključivo stan u novogradnji sa liftom. A rekao bih, sigurno idu do 3. kata bez lifta. Znači nema pravila, ne možemo tu govoriti o nekim generalnim stvarima. Svaka je nekretnina i svaki kupac specifičan. Da, individualni pristup zapravo. Jednom i drugom. Možeš li za našu rubriku Klik na kvadrat dati usporedbu cijene dvosobnog stana u novogradnji i starogradnji u Zagrebu? Možemo krenuti od novogradnje. Primjerice na Trešnjevci, u istoj zgradi se cijena dvosobnog stana može razlikovati nekoliko stotina. Što je zapravo zanimljivo i kupci misle da je to univerzalna cijena za sve stanove. Nije. Zašto nije? Jer primjerice stan od 40 kvadrata, ako mu stavimo cijenu 4.300 po kvadratu, on košta, mislim da 172.000 eura. Stan koji je kat iznad od 50 kvadrata, cijena od 4.000 eura po kvadratu je 200.000 eura. Tako da zapravo 300 eura po kvadratu investitor više zaradi za stan koji košta 30.000 eura manje. A on možda zadovoljava potrebe kupca jer ima odvojenu spavaću sobu, ima parkirno mjesto, spremište i lift. Zapravo se ne treba ograničavati po cijeni po kvadratu, nego u ukupnom budžetu. Sad, s druge strane, starogradnja, opet moramo uzeti u obzir je li za kompletnu adaptaciju, djelomičnu adaptaciju ili je kompletno adaptiran. Ako odemo, na primjer, u Travno, u Novi Zagreb, tamo su većinom ili za kompletnu adaptaciju stanovi ili su kompletno adaptirani.
I često se zna i oko 1000 eura po kvadratu razlikova cijena, što na kraju krajeva danas i košta adaptacija i to je realno. Problem leži u onome kad vlasnik postavi cijenu 300 eura razlike, a ti moraš uložiti 1000 eura po kvadratu. I kad nađemo onda tu savršenu nekretninu, kako se voli to reći, onda često slijedi buđenje i svi oni dodatni troškovi o kojima ljudi možda nisu razmišljali. Koji trošak najviše iznenadi kupce nekretnina? Je li to, ne znam, solemnizacija, kapara, što još može biti kao dodatni trošak? Kapara nije dodatni trošak, ona se uvijek uračunava u cijenu, samo nekada ljudi nisu upućeni kako je nepisano pravilo. Recimo, jedan primjer zanimljiv iz moje prakse je bio da su kupci došli, oko 300.000 eura se radila nekretnina, a oni su došli sa 2.000 eura kapare i kao to je to. Nepisano pravilo je između 5 i 10% da se uvijek ostavlja, jer je to najsigurnija opcija i za jednu i drugu stranu. Tako da kapara nije trošak, ali rekao bih da sa solemnizacijom zapravo ljudi uopće ne znaju koliki može biti trošak i tu često bankari uopće ne upute svoje korisnike da imaju trošak i da on ovisi o nekim parametrima. Recimo vi kao kreditni korisnik ćete imati za određeni iznos, morate platiti solemnizaciju ugovora o kreditu, zadužnicu osobnu itd. Međutim, ako imate sudužnika, ako imate jamca, ide po tarifama otprilike puta 2 i onda zapravo bankar zna reći ok, tebi na ovaj iznos platit ćeš oko 600 eura solemnizaciju, međutim imaš jamca, pa se taj iznos popne puta 2 i onda dođe čovjek i kaže ok, ja nemam dovoljno sredstava na računu, kao kako da to platim. Tako da smo znali takve primjere imati. Porez je isto dodatni trošak? Da, često kupci su još uvijek u tamo 2010. Gdje je 5% porez na promet nekretnina, tako da im treba reći da se smanjuju na 4, pa je zadnjih dosta godina i 3, ali ga uopće ne računaju. I koliko treba onda imati ušteđevine za te sve dodatne troškove? Možda ni ne treba imati. Možda se može podići nenamjenski kredit, iz njega se isfinancirati stavke koje su nužne možda za prvi korak, a to je kapara. I onda kada se podigne, ako se radi naravno o kreditnom kupcu, kada se podigne stambeni kredit, iz njega se može i zatvoriti nenamjenski. Recimo, to je neka opcija koju mi često znamo ponuditi kupcima koji su mislili ok, vlasnik mi inzistira na 10% kapare, ja imam 5%, ovo nije nekretnina za mene. Onda kažem ok, čekaj, ajmo ovako, jer što je stvar kod nenamjenskog? Oni se odobre u roku 1 do 5 radnih dana. Tako da sredstva mogu biti brzo prebačena, a kupac stigne reagirati i kupiti nekretninu koju je zapravo prekrižio u glavi da ju ne može kupiti. A imaš li neki primjer klijenta koji se preračunao, koji je mislio da ima budžet, da ima sve isplanirano i u zadnji tren prije potpisivanja ugovora shvati da ništa od toga? Jesi li imao tako neki primjer? Ima ih dosta i to su većinom kreditni kupci. Jer šta je stvar kod banaka? Oni znaju jednom u 2 mjeseca mijenjati kreditnu sposobnost. Odnosno, povećava se osnovica za život, podižu se kamate, drugačije gledaju na jednu branšu gdje ste danas zaposleni, uspoređujući sa 6 mjeseci prije kako su gledali na nju. I onda, recimo, kupac ode u banku prije 6 mjeseci, provjeri svoju kreditnu sposobnost, super, ja mogu dići toliko, nađem nekretninu, ispregovaram, odlično, aj samo još da potvrdim, evo, kod ovog mog bankara, ode kada 20% manje može dobiti kredita. I onda tu zapravo dolazimo do problema. I to je dobro da se dogodi prije nego što se potpisao predugovor. Jer zapravo kad se kupci obrate agencijama, mi smo ti koji ih moramo upozoriti na taj problem. Ali zna se dogoditi situacija gdje su direktno sklapali predugovore sa vlasnicima. Realno njegova nemarnost je što nije provjerio ranije, ali s druge strane, ok, hoćeš li
ti kao vlasnik sad zadržati kaparu na što imaš pravo ili ćeš ju vratiti. To je zapravo vječno pitanje koji je u pravu. Realno nije nitko, a i svatko je. Agencije često kažu da nude stručnu pomoć. Spada li tu i ovaj financijski dio, nekakvi financijski savjeti, pravni savjeti? U kolikoj mjeri pratite kupca, klijenta? Prodavatelja? Pa zapravo jednu i drugu stranu mi uvijek kažemo ključ u ruke. Nije ključ u ruke samo napraviti administrativni dio, potpisati ugovor, uknjižiti hipoteku, uknjižiti pravo vlasništva i mi smo gotovi. Zapravo, po mom osjećaju najteži dio je potpisati predugovor. Jer tu se moraju otkloniti sve nedoumice i posložiti sve stvari na pravo mjesto da bi prošla kupoprodaja. Odnosno, kad se preda zahtjev, recimo, za kreditom nakon potpisanog predugovora. Nekad se mogu dogoditi situacije da se nekretnina proda po određenoj cijeni, ali procjena ne može uspjeti. A kreditni korisnik želi da se 100% isfinancira stan iz kredita. I onda zapravo su tu neke stvari koje agencije moraju znati određene finese kako stvari posložiti da bi prošla kupoprodaja. Jer kupcu to može biti uvjet. On je spreman, ali znamo unaprijed da možda neće proći, neće dobiti natrag kaparu ako ne prođe i tu je naša kreativnost da riješimo problem. Ima tu puno zamki u stvari. Ima. Treba znati predvidjeti stvari. To je po meni ključna uloga nas, agenata. Zato ljudi često kažu, želim nekretninu 1/1 vlasništvo bez tereta. Ili to mit ili istina? Da je to dobro? To je, ja ne znam što bih rekao na to. To je meni možda najsmiješnija stvar koju znaju tražiti, pogotovo kupci. Želim 1/1 bez tereta. Što to zapravo znači? 2/2 nije dobro ili 3/3 nije dobro. 3 sestre ako su vlasnici ne valja. Ili ako postoji teret upisan. Kakav je to teret? Treba malo ući u tematiku. Recimo, najzanimljivija stvar je da kreditni kupci traže da je vlasništvo 1/1 bez tereta. I onda mi recimo kažemo, ok, upisana je hipoteka banke jer su trenutni vlasnici kupili stan na kredit. Kažu, a ne, onda to ne kupujemo. A zapravo ista stvar će se i njima dogoditi gdje će kupiti stan, upisati tu hipoteku i za, ne znam, možda x godina odlučiti i prodati stan gdje će im biti upisana hipoteka. Dakle, to su sve rješive stvari i ne treba ih se bojati. Zato postojimo mi agenti da uputimo kupca u određene situacije kao što je recimo vlasnički list koji ako je 3/3 sa teretom hipoteke apsolutno čisto vlasništvo. Znači postoje tereti koji su rješivi. Tako je. I pozitivne zabilježbe tereta, primjerice put služnosti. Često dobijemo pitanje, ajme šta je to, ko će meni tu prolaziti? Ne, u biti možda samo jedna zgrada iza ove zgrade gdje je upisan put služnosti da se može doći do nje jer drugačije nema pristupa. To su pozitivne zabilježbe koje ne trebaju plašiti ljude. Ako bi trebao dati samo jedan savjet čovjeku koji sad kupuje ili prodaje nekretninu, koji bi to bio? Javite se meni. Nesebično ću vam pomoći oko cijelog procesa kupoprodaje. Što je najvažnije da gledaju? Odnosno, od čega bi trebali bježati, evo da tako kažem? Od čega bi trebali bježati? Pa zapravo ne treba od ničeg bježati. Treba, po meni, najbitnija stvar je donijeti odluku jesu li spremni kupiti. Zato što zna doći u ponudu nekretnina koju oni prvo pogledaju, apsolutno sve parametre njihove zadovoljava, međutim oni kažu pa ne, zapravo tražit ćemo mi još, zašto sad prva nekretnina, pa nisu to cipele, zašto bi kupio. Nekad se cipele puno duže kupuju nego nekretnina. Ako gledamo te dvosobne stanove male na atraktivnim lokacijama po tržišnoj cijeni, znači tu nema čekanja. Dođeš, vidiš, ako je to, idemo ispregovarati cijenu, idemo u akciju. Jednostavno dođe kupac iza tebe koji čak u džepu ima kaparu, želi ostaviti vlasniku na stolu. Imao si šansu
i onda kad ju propustiš ne možeš se pomiriti s time i često se dogodi da i za godinu dana znamo bolju nekretninu naći, međutim ona emocija za onom propuštenom prilikom nas drži da sami sebi ne dozvoljavamo da kupimo novu, to jest drugu nekretninu nego onu što smo propustili. Žal za propuštenim prilikama. Da. Kako vidiš budućnost tržišta nekretnina u Zagrebu, evo konkretno, hoće li cijene rasti ili padati? Ja mislim da nema gostovanja na kojem si bio, da te neko nije pitao ovo pitanje, ali stvarno, s obzirom na i ovu razliku u cijeni starogradnje i novogradnje, hoće li se barem ta starogradnja na neki način korigirati? Starogradnja, ja uvijek volim reći što je starogradnja. Stan za renovaciju, za djelomičnu renovaciju ili adaptiran stan. Stanovi za kompletnu adaptaciju vlasnici često znaju optimistične cijene postaviti koje su nerealne. I onda ako se dogodi transakcija, zna i 15% biti niža cijena. I onda kad gledamo početnu cijenu u odnosu na dogovorenu, odnosno postignutu, tu gledamo na pad cijena. Međutim, ako postavimo adaptiran stan tržišno, tu se ili minimalna korekcija radi ili se ostvaruje puna cijena. Ja mislim da ovi stanovi koji su za kompletnu adaptaciju i nerealno postavljene cijene, često u nedostatku nekretnina su se i znale dogoditi transakcije, međutim to više ne prolazi. Primjer takvih stanova možemo očekivati pad, ali zapravo i dalje nedostaje nekretnina, pogotovo novogradnji. Dok nedostaje novogradnji, cijene su takve kakve jesu i proporcionalno tome se onda odvijaju i cijene starogradnje. Znači, pada nekog u globalu neće biti, ne možemo očekivati, ali da, vlasnici rabljenih nekretnina će ipak morati malo stati na loptu. Biti realni. Prije 2-3 godine kad je bilo doba APN-a i onaj val kad je najniža kamata bila, mislim da 1,8, tada smo imali primjere da stan za kompletnu adaptaciju u istom ulazu i kompletno adaptiran stan su praktički postigli istu cijenu. I mi kao agenti se više nismo snalazili u procjenama. Jer je tolika nestašica bila, doslovno se kupovalo sve što je stajalo i na tržištu u par godina. Takvih primjera mislim da neće biti. Ali ipak sad krajem godine su nekako, čini mi se, svi odlučili pričekati da vide kako će izgledati državni poticaj i olakšice na prvu nekretninu u starogradnji i novogradnji. Jeste li vi primijetili u agenciji da se malo čeka i hoće li to pomoći, hoće li olakšice pomoći mladim ljudima da lakše dođu do stana? Je li to neki znatan iznos zbog kojeg bi se neko odlučio, evo idem sad kupiti stan? Mislim da je to bio neodlučnim kupcima izgovor da opet prebace u novu godinu odluku da kupe. Oni koji su htjeli kupiti nekretninu po budžetu koji su si zadali, po uvjetima i parametrima koji su si postavili da ih zadovoljava, oni su i kupili. Pogotovo ako gledamo 12. mjesec, ako gledamo da se radi o kreditnom kupcu, gdje je neki rok možda za isplatu uvijek se kreće oko 60 do 90 dana. Dakle, oni su prebačeni u prvi mjesec i kao što je ministar Bačić rekao, retroaktivno će se nadoknaditi subvencija za one sa 1.1. koji su potpisali. Tako da, kažem, ozbiljni kupci su i dalje kupovali, a oni koji su više bili neodlučni, hoću, neću, ako mi naleti prilika, hoću, imam osjećaj da im je ovo bio izgovor da ipak tu odluku prolongiraju za nove godine. Jesi li nekad imao neki suludi zahtjev od klijenta, jel pamtiš nešto baš kao neku anegdotu da nam možeš ispričati? Dosta ih je bilo, možda bi nam trebao jedan podcast samo za zahtjeve. Čak sam jedno vrijeme i zapisivao kad sam krenuo se baviti ovim poslom, jer nisam mogao vjerovati da postoje neke stvari da ti čovjek izgovori, ali eto, s vremenom otupiš na to pa kreneš dalje. Ali ne znam, možemo uzeti za primjer, imao sam jednu klijenticu
koja je zvala za jedan stan i ponudila je 20.000 eura i prsten koji je s dijamantom sličan od princeze Dijane i rekla je da je ona sad u godinama, udebljala se i stara je i ako se taj prsten na prstu proširi, on će izgubiti na vrijednosti. I sada je prava prilika zapravo da se proda. Da ga uloži u tu nekretninu. Da, recimo, to je jedan onako... Jesi pristao onda na tako? Pa ja osobno bi pristao, me zanima isto kupoprodajne cijene, ali moja dužnost je bila da nazovem vlasnika kojem sam onako više to prepričao kao anegdotu nego kao ponudu ozbiljno. A šta je rekao vlasnik? Pa nasmijao se, jer da sam išao sa ozbiljnim pristupom, možda bi mi otkazao suradnju. Znači nije upalilo? Nije upalilo. Ali često smo imali, evo, zadnji stan koji sam baš bio prodao, za njega sam imao ponudu od nekoliko satova i automobila, jer je bila velika vrijednost, tako da ja sam čak bio postavio pitanje, super, možete li mi poslati popis i vrijednost, da vidimo ozbiljnost kupca, ali se nije javio. Čak bi razmotrili možda da prenesemo vlasniku. Da. Što je tebi najveće zadovoljstvo u ovom poslu? Što bi rekao ljudima koji žele postati agenti za nekretnine? Što ih čeka? Najveće zadovoljstvo mi je što sam sam sebi srušio onaj predrasud da agent otvara vrata. Znači i ti si imao tu predrasudu? Pa ja sam slušao o tome i onda sam sam sebi dao priliku da vidim kako to izgleda život agenta koji mi smo tu samo da otvorimo vrata. I drago mi je što sam se uvjerio da zapravo nema veze sa otvaranjem vrata i da je ovaj posao sve samo ne otvaranje vrata. Ono što uvijek kažem svakom agentu koji se pridruži našem timu je da moraš biti svjestan da si ti sam svoj poduzetnik u ovom biznisu i ovo ti je zapravo lifestyle. Ne možeš očekivati radno vrijeme od 9 do 5, od 8 do 4 ili neko drugačije, jer svjedoci smo potpisivanja ugovora i na blagdane, na neradne dane, na vikende i zapravo moraš htjeti živjeti ovakav život, da svaku osobu informiraš o svom poslu i da si spreman na reakciju apsolutno uvijek. A to je ona dinamika o kojoj svi sanjaju. Ne želim da mi dosadno na poslu, želim dinamičnost. Evo, dođi, pridruži nam se timu, mi ti ju dajemo priliku. Ali znaj da će ti biti izrazito dinamično i moraš biti spreman na to. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala tebi još jednom na pozivu.